Dobar dan svima, ne inspektor Nikola ovdje i danas na pregledu vam predstavljam Seat Ateku Janua TSI u reference paketu opreme. Od opreme možemo istaknuti prednja LED dnevna svjetla, svjetla za maglu prednja, također ispred znaka imamo radar za upozorenje za sudar, zatim imamo aluminijski set naplataka, trenutačno na novim ljetnim gumama, naravno krovne nosače i iza imamo tonirana stakla. Pod iza možemo još naglasiti stražnje parking senzore, te bi to bilo to od vanjske opreme. A na autu nismo primijetili nikakva oštećenja koja bismo istaknuli, što je dosta dobro s obzirom na kilometražu i godište. Vozilo smo pregledali i uređajem za mjerenje laka, te nije nikada bilo lakirano vozilo. Interijer također u praktički netaknutom stanju, s obzirom na kilometražu, nikakve probleme ne primjećujemo. A imamo središnji naslon za ruke naprijed, te vozačevo sjedalo podesivo po visini. Isto tako, vozilo je pregledano i dijagnostičkim uređajem, te nismo utvrdili nikakve probleme. Od ostatka opreme u interijeru istaknuli bismo kožni multifunkcionalni volan, tempomat, elektronski preklopive te podesive retrovizore, te sva četiri automatska električna podizača stakala. Možemo odmah i upaliti vozilo. Vrlo uredno pali, naravno nikakvi problemi nisu primijećeni. Desno imamo najmanju verziju dodirnog ekrana, te niže automatski dvozonski klima uređaj, a ispod njega 12V utičnicu, AUX priključak te USB-A priključak. Vrlo uredno stanje. Definitivno vrijedi doći pogledati auto. Ovaj mali obiteljski SUV vas čekao danas na Neostar platformi. Moguće ga je financirati i putem leasinga ukoliko se za to odlučite. A mi vas naravno očekujemo što prije na probnoj vožnji kako bi vam ga detaljnije prikazali. Hvala i lijepi pozdrav!